Tradicionalne kolende nije bilo, no Stradun je bio pun usprkos koroni. U posljednja 24 sata Hrvatska broji 2233 pozitivnih na koronavirus. Preminulo je 70 osoba. Korona odgodila domjenke. Grad i županija zbog toga uštedjeli oko 350.000 kuna. Kolenda, gužva, smijeh i nazdravljanje, sve su to neizostavni dijelovi Dubrovačkog Badnjeg dana, koji je svake godine poseban, a ove godine i zbog epidemioloških mjera. No, unatoč mjerama, Stradun je bio pun. Tradicija ipak nadživila i koronu i loše vrijeme, grad je pun domaći čeljadi. Ove godine na Stradunu nema adventskih kućica, izostala je i tradicionalna kolenda, ali ono što nije izostalo je čeljad koja je napunila Stradun smijehom, pjesmom i dobrim raspoloženjem. Neki razliku ipak vide. Čini mi se velika razlika, ogromna razlika, ne može se uspoređivati jer su mladi ljudi navikli da se više budu u kafićima nego vanka, na ulici. Mislim da je na neki način i ova ispo puno bolji. Spontano, pogledajte koliko ljudi u gradu. Grad je pun, ko šibica, svi su veseli, svi su zadovoljni. Pa Badnjak, a ništa, malo ćemo više biti s obitelj, ovako čisto držati tradiciju, izaći malo na Stradun prošetati. Neki građani razliku ne vide. Pa moram priznati da gledajući lijepo popunjen Stradun, da ne vidim baš neku razliku između prošle godine, dobro, osim što nam fali ogromna pozornica što inače se nalazila na mjestu gdje smo mi, ali osobno nema neke razlike mi. Pa evo, kao što vidite, mislim da nema, pozitivni duh je tu, pogledajte iza nas, mladost je bučena, sve kako je bilo, samo nema one gužve, nema procedure, ali i dalje mi nećemo ostati bez grada, ljudi neće ostati bez običaja i to je najljepše što može da bude. No bilo je tu i onih koji su za Badnjak u Dubrovniku nakon punih 50 godina. Bio sam u Dubrovniku samo ljeti, a nikad ovako za Badnji dan. I ja sam rekao ženi, pošao sam u penziju, niko ne živi 200 godina, idemo se vratiti. A on njoj je malo bilo, ona govori hrvatski. I ja govorim, pa ne ideš kopati, ljudi moji, što ti je, idemo se vratiti. I su, a ovo lijepo vrijeme, ovo, i to je najbolje što sam napravio. Sad je Engleska malo u krizi i ovi, dobro da smo došli ovdje. A kako je Badnjak izgledao prošle godine? Razlike među Badnjacima zasigurno ima, ali sreće, ljubav i veselja ne nedostaje. Nazdravlja vam Badnji dan. Tradicionalna kolenda pred vijećnicom je izostala, no dubrovački gradonačelnik i dubrovačko-neretvanski župan čestitali su građanima preko ekrana. Ovaj Božić ulazi tiho na naša vrata. Poseban je i drugačiji, ali opet jednako topao. Vama i vašim obiteljima od srca želim čestit i blagoslovljen Božić. Provedite ga u toplini svojih domova, u krugu svojih obitelji. Pokažimo da i u trenucima kada se teško socijalno distancirati, da mi to možemo. Za ovaj Božić našim najdražima poklonimo zdravlje. Blagdan Božića je blagdan dobra, najava novoga svjetla i mi želimo vjerovati da to svjetlo dolazi kroz pridržavanje epidemioloških mjera, kroz široko cijepljenje stanovništva i da ćemo na taj način vratiti gospodarske tijekove, da ćemo osigurati uspješnu turističku sezonu i da ćemo se vratiti u uobičajenom načinu života. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 2233 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 15.323. Među njima je 2749 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 292 pacijenta. Preminulo je 70 osoba. U samoizolaciji trenutno je 48.054 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 36 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Za njih 26 utvrđena je epidemiološka veza.
Dvije su osobe preminule, jedna muška osoba iz Metkovića rođena 1962. i jedna ženska osoba iz Slivnog rođena 1972. Izliječeno je 47 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 43 osobe pozitivne na koronavirus. 7 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb, 6 pacijenata je na invazivnoj ventilaciji, a 1 na neinvazivnoj ventilaciji. U posljednja 24 sata obrađeno je 207 uzoraka, a u samoizolaciji je 837 osoba. Ne treba posebno napominjati kako je epidemija djelovala na dubrovački turizam. Stroge mjere ugušile su i svaku nadu za neki zimski turistički pomak. Robert Žarak provjerio je ima li turista koji su ipak voljni, unatoč svim preprekama, za blagdane stići u grad. Blagdani u koroni posebna su priča i dok ulice nisu potpuno prazne, pitanje je hoće li se ove godine među domaćim ljudima naći pokoji turist. A evo trenutno na prema zadnjim podacima evo koje smo jutro osvadili, u gradu boravi oko 230 gostiju, dakle odnosu na lani to je nekih 23%. Najave su relativno, ako možemo to tako reći, ovim okolnostima za nadolazeće blagdane pa i za novu godinu, relativno dobro, ima nešto, hoteli imaju bilježen neki booking, tako da vidjet ćemo kako će to zapravo sve skupo izgleda kada nam prođe ovaj 12. mjesec, pa ćemo vidjeti malo, će biti jasnija ta usporedba. Iako je manjak gostiju mnoge razočarao, rijetko koga je iznenadio, cijela godina neusporediva je s prošlom. I na razini godine znamo da smo završili na nekih jedva niti 20%, što je zaista jako nisko, ali evo, okolnosti su nam bile takve kakve jesu, nisu išle u prilog i ta činjenica, već smo više puta razgovarali da smo izrazito avio destinacija, nam je definitivno bila jedan razlog zašto je to sve skupa tako završilo. Ipak nada za bolju iduću sezonu ostaje. Pogledamo nekako s optimizmom prema naprijed, evo i sa ovim cjepivom i sa svime, nadamo se zaista da će to uskoro sve krenuti nekako bolje. Božićno čudo nije se dogodilo ni u zračnoj luci Dubrovnik, gdje je kroz prosinac došlo samo 3375 putnika. Prošle godine u isto vrijeme došlo ih je 26.893. Možda će se božićne želje turističkih djelatnika zato ostvariti sljedeće godine. U današnjoj emisiji na dnevnoj bazi gostovale su sestre Sanja Dražić i Paula Dražić-Zekić, čuvarice Dubrovačke kolende. Već niz godina one kolendarskim, čestitarskim tekstovima i notama uče brojne male kolendare. Premda ove godine to neće biti kao do sada, zbog želje i volje vjerujemo da kolenda neće umrijeti. Puno nam fale djeca i naše druženje, a mislim da i mi falimo njima jako. Eto, mi idemo putem. Pa srećemo našu djecu i onda nas oni pitaju kad ćemo, hoćemo li možda ipak, hoćemo li kad prođe virus? I to je pitanje. Oni su se do zadnjega nadali, vjerojatno se nadaju još uvijek da će biti neka prova i neka zajednička kolenda, međutim... Video uratke i pjesmu Malih kolendara emitirat ćemo u našem programu tijekom ovih dana, zato budite s nama, a ovu emisiju, ako propustite, možete gledati i na našem Facebooku i YouTube kanalu. Repriza večeras je o 20 sati i 5 minuta, odmah nakon kolende Linđovaca. Dobar večer, Miku, samo banju večer čestitam, došli smo. A grad Dubrovnik pozvao je sve da se večeras od 20 sati pridruže pjevanjem kolende sa svojih balkona ili prozora. Hoćete li pjevati uz nas ili ćete pak pjevati u vlastitom aranžmanu poštujući mjere, pitao vas je Rafael Barkićija. Teško je badnji dan u Dubrovniku zamisliti bez kolende, melodije koje nas već stoljećima vuče na Stradun, ali i u kuće naših bližnjih. No ovakve prizore za sada gledamo samo iz arhivskih snimaka. U novom normalnom, novi način kolendanja, zapjevat će se od 20 sati kolenda diljem grada, s balkona, prozora i taraca. Rekli bi je li papa katolik, naravno da će se kolendavati.
bez tih običaja se jednostavno neće odustati bez obzira na sve. Super ideja, definitivno super ideja. Mislim da u ovakvim vremenima treba nam takvo zajedništvo i malo da ljudi se napune pozitivnom energijom, malo za promjenu. Pa ja sam uvijek bio za tradiciju, pa ako će svi pjeva na balkonima, pjeva ću ja. Lijepa inicijativa koja pokazuje koliko grad živi ovaj dan, uz nadu da ćemo do godine ipak zakolendat jedni s drugima. Stara poslovica kaže da u svakom zlu ima i nešto dobra. Mnoge blagdanske užance ove godine su zbog mjera spriječene, a tako nema ni domjenaka. Koliko su grad i županije uštedjeli, doznala je Ivana Smilović. Na domjenke je ove godine potrošeno 0 kuna, ali prethodnih godina iznosi su bili poprilično veliki. Ove godine to nije bilo moguće, tu se dakako nešto i uštedilo, međutim ne mislim da je to presudno. Rado bih da je vrijeme normalno i da smo potrošili tih nekih možda 80.000 kuna na sve te domjenke, bilo sa zaposlenicima, bilo sa uzvanicima. I da smo na taj način uobičajeno obilježili ove blagdane. Međutim, evo, vjerujemo da će to biti iduće godine. Prošle godine smo imali 3 domjenka, onaj najveći za poslovne partnere, potom nešto manji za djelatnike grada i za jedan manji još za druženje s novinarima koji prate rad gradske uprave. 264.000 kuna zajedno s PDV-om je bila cijena tih svih domjenaka zajedno, tako da je to svakako iznos koji ove godine je ostao u proračunu. Domjenci kao mjesto druženja i uživanja u iću i piću nekima će više, a nekima manje nedostajati. To je jedna bila tradicija, ali mislim da je doista to na neki način bacanje para. Bacanje para može se upotrijebiti za korisnije svrhe, pa čak i da to poduzeće koje može sebi priuštiti takav domjenak neka da nekoj humanitarnoj ustanovi. A volio bi da ih ima, zašto ne? Ništa protiv domjenaka, da pa će za domjenke. A nemogućnost organizacije domjenaka pokazala se kao neplanirana mjera štednje. Dok neki novce čuvaju, ostali ih preusmjeravaju na druga polja. Mi smo zapravo cijelu godinu nekako gledali, naravno, sukladno situaciji štediti koliko god se moglo na raznim stvarima, pa tako evo i ovo je jedan vid uštede svakako. Pa, vi znate da smo mi sva proračunska sredstva koliko je bilo moguće usmjerili upravo na borbu protiv COVID-a, od toga da smo davali pomoć onima koji su ostali bez posla, do toga da smo pomagali općoj bolnici za kupnju nekih uređaja. Tako da svakako ti su novci našli svoju svrhu. Za običnog građanina, ovaj prosinac bez domjenaka isti je kao i prethodnih godina kada svakako na njih nije bio pozvan. Ipak, dobro je znati koliko ti užici inače koštaju. Viktor Šimunić, nezavisni vijećnik iz Oroslavlja, uspio je dobiti propusnicu za odlazak na misu u Zagreb jer je napisao kako mu treba duševni mir. To je učinio ponukan činjenicom da njegov susjed, sin 92-godišnje gospođe, nije uspio dobiti propusnicu za odlazak majci koji odlazi svaki dan. Nakon što je sve ovo objavljeno u medijima, propusnica je poništena. Ovaj naš sustav nema smisla. Mislim da je baš i u duhu katoličke vjere da bi stari ljudi trebali imati ovoga mogućnost da mogu njihova djeca, mislim ovdje je riječ o gospođi koja ima 92 godine i sin nije mogao dobiti propusnicu, da može joj odnijeti hranu, da može doći ju pogledati na Badnjak, na Božić. To je ta nelogičnost tog cijelog sustava. Znači oni su shvatili moju propusnicu, oni su meni dali po prstima, ti ne ideš danas na polnoćku, ali nisu riješili propusnicu čovjeku. Znači oni su prvo išli riješiti meni da mene otkantaju, a čovjeka su onda ostavili po strani. Hvala Bogu, prije pola sata čovjek je dobio propusnicu, ali čovjek ne bi dobio propusnicu da mediji ovo nisu napravili. U programu Libertas televizije večeras od 21 sat možete pratiti misu ponoćku, a sutra od 10 sati ujutro i božićnu misu. Oba slavlja predvodi apostolski upravitelj naše biskupije Monsignor Mate Uzinić. Hoćete li misu pratiti preko ekrana ili je slušati na radiju, ili ćete pak na nju otići, pitao vas je Rafael Barkičija.
Tiha sveta, mnogima i ona najljepša noć u godini. 2020. nam je promijenila štošta, tako i onu najvažniju misu u godini. Nacionalni stožer već je unaprijed izdao upute o ovogodišnjim polnoćkama. Jedna osoba na 7 metara kvadratnih u crkvi. Misna slavlja do 22 sata, a sve bez velikih okupljanja i ispred crkve. Idemo prvo obiteljski objed, a onda ćemo poći na misu večeras i sutra s prijateljima. Sutra s prijateljima zajedno. A isto tako i nova godina s prijateljima. Poćemo na misu i ovi ručat ćemo u mene u čer. Moja se čer vrata prije 10 godina. Ona je ođe s familijom, onda ćemo u nje dočekat ručat i tako. I Božić ćemo ostati u nje. No neki će ipak ovaj malo drugačiji badnjak provesti kod kuće. Mislim da prvi put neću, da ću stao doma, da ima i na televiziji, da je možda pametnije. Eto, mislim, Božić je u duši, u srcima svih nas. Pa gledao na televiziji misu i lišu, nekako živiš ga u sebi. A misu ćemo ipak gledat u obiteljskom toplome domu, okruženi najužim krugom obitelji i možda ćemo se ispustiti bar ispred crkve, jer nekako je malo drugačiji osjećaj kad se ispred crkve kao da vas dodirne sve ono što crkva, dakle čovjeku pruža, taj jedan mir. A da bi radost banje večeri osjetili svi u toplim domovima, pobrinula se Libertas televizija. Od 21 sat moći ćete pratiti izravan prijenos mise polnoćke iz Dubrovačke katedrale. Video možete pronaći na našem YouTube-u i Facebooku, a svakodnevno ćemo ga više puta emitirati i u našem programu. Sportski blok ovaj put u duhu Božića. Jedan može puno, ali zajedno možemo sve. Evo priče. Mene moji osjećaj izdaju i griješe. Mene plaše san i krevet. Timski duh i zajedništvo sportaša i trenera ženskog odbojkaškog kluba Dubrovnik, košarkaškog kluba Raguza, košarkaškog kluba Dubrovnik i malonogometnog kluba Skver i ove su godine pokazali svoje veliko srce i želju za pomoć potrebitima. Podržavanjem akcije za opremanje snoje zelen sobe u osnovnoj školi Lapad, donacijom na žiro račun Rotari kluba Dubrovnik, sportaši i treneri spomenutih klubova sudjelovali su u njenom opremanju. Također pozivaju sve vjerne navijače da se pridruže donacijom na žiro račun Rotari kluba Dubrovnik. Zbog epidemiološke situacije koncert Silenta prenosit će se isključivo online, a više detalja može se pronaći na liberoportal.hr. Što radim za tebe, tumači ko promašaje, na jedno me krivo vodi i unutarnji alarm pali, ne pokreši instinkt ženski. Zbog blagdana izmijenjeno je radno vrijeme nekih butiga, ali i pojedinih autobusnih linija. Više u Libertas Info. Butige i trgovački centri za vrijeme blagdana imat će ponešto drugačije radno vrijeme. Na našoj internetskoj stranici liberoportal.hr pod rubrikom obavijesti možete pronaći detaljan popis radnog vremena butiga i trgovačkih centara. Zbog stupanja na snagu mjera koje za cilj imaju suzbijanje širenja virusa COVID-19 i mjera ograničavanja kretanja među županijama, iz Libertasa stiže obavijest kako autobusni kolodvor neće raditi u periodu od 25.12. do 8.1.2021. godine. Također na Božić doći će do izmjena u prometovanju Libertasovih autobusa u pravcu istoka i zapada. Više na liberoportal.hr pod rubrikom obavijesti. Za ovaj tjedan dežurna je ljekarna Gruž. Hrvatska je sve bliže uvođenju eura. Kako će to točno izgledati, prelazak iz kune u euro, te točan datum ulaska u eurozonu, doznajte u poslovnim minutama.
Vlada je donijela nacionalni plan zamjene hrvatske kune eurom, dokument koji sadrži sve potrebne aktivnosti dionika u okviru priprema za uvođenje eura u Hrvatsku. Ovaj dokument 11. studenoga predstavljen je na sjednici Nacionalnog vijeća za uvođenje eura kao službene valute u Republici Hrvatskoj, nakon čega je prošao i javno savjetovanje. Potpredsjednik vlade i ministar financija Zdravko Marić izvijestio je da je u javnom savjetovanju ukupno primljeno 20 komentara od 7 fizičkih osoba i 2 udruge, od čega su 3 primjedbe u potpunosti prihvaćene, 2 djelomično, 14 primjedbi komentara je primljeno na znanje, dok samo jedna primjedba nije prihvaćena. Marić je podsjetio da je ključni korak za pristupanje Hrvatske eurozoni bio ulazak u europski tečajni mehanizam 2, što je ostvareno u srpnju. Jedno od osnovnih načela dokumenta je zaštita potrošača, a prema istraživanjima hrvatski građani kod uvođenja eura imaju bojazan od snažnog i jednokratnog porasta cijena. Radi provedbe svih aktivnosti iz navedenog dokumenta na operativnoj razini odlučeno je da Nacionalno vijeće na prijedlog vodećih institucija ustroji upravljački odbor i koordinacijske odbore te imenuje njihove članove i glavne koordinatore. Ciljani datum za ulazak Hrvatske u eurozonu je 1. siječnja 2023. godine. Ove godine mnogi su se okrenuli internetu kako bi se zabavili. Dok se puno toga gledalo, najgledanija YouTube zvijezda bio je 9-godišnjak. Djeca influenceri prilično su osjetljiva tema jer su njihovo djetinstvo i život umjesto igrom s drugom djecom obilježeni konstantnom izloženosti kamerama i javnosti. Jedan od dječaka koji djetinstvo provodi pred kamerama jest i Ryan Kadži, 9-godišnjak iz Teksasa, koji se na YouTube-u proslavio otvaranjem i recenziranjem igračaka. Njegov kanal Ryan's World ima nevjerojatnih više od 43 milijarde pregleda, a zahvaljujući takvoj popularnosti on već godinama okreće milijune dolara. Prema posljednjim informacijama vezanim u zaradu na YouTube-u, on je u posljednjih godinu dana zaradio skoro 30 milijuna dolara i najplaćeniji je YouTuber na svijetu, no cifra koju zaradi s YouTube-a samo je jedan dio njegove ukupne godišnje zarade. Naime, od ovog dječaka roditelji su napravili pravi brend, pa prodaju Ryan's World igračke i odjeću, od čega je zaradio dodatnih 200 milijuna dolara. Uz to očekuju ih i televizijski ugovori i slične prilike. No ovom dječaku, odnosno njegovoj obitelji, sada prijeti istraga Američke federalne trgovinske komisije zbog sponzoriranog sadržaja u videozapisima koje objavljuju, a koji nisu pravilno komunicirani, to jest nigdje se jasno ne navodi da su sponzori platili za te recenzije. Također, u skoro 9% videa preporučuju se proizvodi za koje su sponzori platili, a koji su namijenjeni vrtićkoj djeci, odnosno kategoriji koja je premala da bi razumjela razliku između reklame i recenzije, pri čemu se često reklamira nezdrava hrana, stoji u pritožbi organizacije Truth in Advertising. Za Božić promjenjivo, no kiše bi trebalo biti samo u unutrašnjosti Dalmacije. Više u vremenskoj prognozi. Danas je prevladavalo oblačno sa sunčanim razdobljima, mjestimice bi moglo biti kiše, uglavnom u unutrašnjosti, puhat će umjereno do jako jugo uz temperature zraka između 11 i 16 stupnjeva. Cavtati Gruda 12, Mukošica i Župa 15, Gružla, Padigorica 16 stupnjeva. Vid Metković i Ploče 12, Hlastovo i Mljet 15, Korčula i Vela Luka 16 Celzijevih stupnjeva. Božićni petak bit će oblačan, vjetrovit, mjestimice moguće i uz obilniju oborinu. Na moru jugozapadni i južni vjetar uz temperature zraka slične današnjima. U subotu vjetrovito uz postupni prestanak oborine i smanjenje na oblake. Najprije u zapadnim predjelima, u noći i cijeloj Hrvatskoj. Duž Jadrana jaka i olujna bura, podno Velebita i Orkanska. U nedjelju mirnije, sunčanije, ali i hladnije. Uz pad temperature, sjeverni vjetar i oborinu, meteoropati se mogu žaliti na glavobolju, bolove na mjestima ranijih ozljeda, ali i umor. Kronični bolesnici će teže podnositi tegobe od kojih inače pate, osobito u prvom dijelu dana. Sa slabljenjem nepovoljnog biometeorološkog utjecaja u drugom dijelu dana će tegobe polako popustiti. Bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje.